kako će naša podrška ovisiti od toga? Gledajte, to ćemo još vidjeti, kažem, preostaje još jako puno posla oko tog sporazuma, što će sve ući u to. Ako gospodin Plenković želi transparentnu vladu i ne boji se istine, onda ne vidim što je sporno oko pitanja COVID mjera i sve što se događalo u to vrijeme. Kao u drugim zemljama, raščišava se puno toga da bi javno saznala istinu. Prema tome, ja ću i dalje ustrajati, nisam čuo argument zašto to ne bi išlo, nego on može jednostavno reći ne, ali nije potkrijepio to argumentima. Dakle, ne razumijem što bi imao protiv. To ćemo vidjeti, kaže, ima još dosta vremena da se dogovorimo oko konačnog nacrta sporazuma. Što se tiče rodne ideologije, ako je to tako da je nesporno u HDZ-u, onda upućujem još jednom molbu da se moj zakonski prijedlog o izmjenama zakona o državnim maticama stavi u taj koalicijski sporazum. Nisu htjeli u prošlom sazivu to uputiti na plenarnu sjednicu, ne znam zašto, ako nije ništa sporno. Prema tome, još preostaje dosta vremena da neke stvari do kraja definiramo. Ali što ako se sve to ne dogodi? Dakle, ok, vi to tražite, ali što ako se to što vi tražite, ako ni ne ispune? Hoće li vaša ruka ovisiti od evo, toga? Evo, ponovit ću, to će vrijeme pokazati. Do sada načelno ću reći da pregovori idu u dobrom smjeru, ali još ima jako puno sadržaja koji se treba definirati. Ponavljam, gospodin Plenković ima zadovoljenu formu, znamo tko čini većinu, a o sadržaju još ostaje jako puno posla. Ja sam imam za vas pitanje oko svjetonazorskih promjena koje ste najavili. Da li kanite smanjiti ili ukinuti prava, recimo, na životno partnerstvo? Je osobno, da li kanite promijeniti pravilo da ono mogu usvajati djecu? I oko toga ključno pitanje. Zašto mislite da imate mandat za ove promjene? Zemlja nije skrenula u desno. Ni HDZ, nemate landslide victory, nemate landslide pobjedu. Imate da pače manje mandata i vi i HDZ nego 2020. godine. Zašto mislite da bi narod bilo zašto pristali na te promjene, što vam daje pravo? Zbog nečega što nije, dakle, bolje zapravo sača, nego je nekakva parlamentarni kalkulus po kojoj se vidite. Evo, zahvaljujem. Mogu bi postaviti protupitanje, ili mislite da je možda ljevica pobijedila na ovim izborima? Dakle, postavlja se pitanje politički, ko je pobijedio, u kojem smjeru, dozvolite, u kojem smjeru ide Hrvatska, ako se ne varam, preko 60% birača su birali opcije od centra prema desno. Dakle, ova teza ne stoji. Što se tiče ovih svjetonazorskih pitanja, nismo nikad tajili da se protivimo da istospolni parovi posvajaju djecu, dakle to nije ništa novo i to smo komunicirali do sada jasno i glasno. Još jednom ću reći, ako nekome nije jasno, provodi se jedna ideološka kolonizacija već duže vrijeme, ko to ne primjećuje, očito nema dovoljno otvorenih očiju i mislim da trebamo otvoreno o tim stvarima raspravljati. Građani na kraju krajeva očekuju da isporučimo ono što smo govorili, a ja neću se ovdje ispričavati za svoj svjetonazor. Ne, ne morate se, samo prosite, pitanje, samo uopće se ne morate ispričavati, naravno to je vaš svjetonazor, samo ako primjenite... I od mnogih drugih ljudi. Zapravo ovdje se ne radi o tome da je zemlja napredila, da su glasači napredili iskorak desno. Zapravo vam glasači nisu signalizirali da žele te promjene. Zašto mislite da možete uvesti te promjene i ne bojite li se da ćete doživjeti nekakav pushback? U politici sam kao oporbeni političar doživio puno pushbacka i puno otpora, tako da navikao sam se već na to. Vrijeme će pokazati kakve politike će provoditi buduća vlada, ali ne slažem se sa tezom da Domovinski pokret nema pravo tražiti određene promjene ili da tako kažem korigiramo ovaj smjer na koji nas je HDZ do sada vodio. Prema tome, politika na kraju dana je umijeće, nemamo 76 ruku, ali živimo u parlamentarnoj demokraciji i trebamo naviknuti se na to da i junior partner ima pravo nešto tražiti. Sutra ćemo imati službenu sliku Sabora, pa da možete reći koliko će vaš klub imati zastupnika i hoće li u njemu biti Željko Lacković.
Evo, koliko ne mogu sad govoriti za kolegu Lackovića, on je izabran kao nezavisni zastupnik, po svemu sudeći bit će član našeg kluba, do sada je dolazio redovito na naše interne sastanke, prema tome očekujem da će i tako biti sutra. Međutim, ja ne ulazim u njegovu slobodu da sam odredi kako će i dalje politički djelovati, ja očekujem da će biti s nama, nema tu problema. Pa evo, za sada to je 12, evo, ne mogu više reći. Gospodin Jurčević u klubu, je on i dalje član klubu? Gospodin Jurčević je se izjasnio kako se izjasnio. Ja načelno ću reći vezano za tu kulturu u Hrvatskoj da se ljude izbacuje iz stranke. Ja nisam veliki zagovornik takve prakse. Ne znam na kraju gdje se on vidi. Puno toga se govori u javnosti, bilo bi najbolje da se njega na kraju to pita. Je on izbačen ili nije? Pa koliko znam do sada, formalno nije, ali evo, toliko koliko ja znam. Vi više nećete biti predsjednik kluba zastupnika? Evo, nismo o tim stvarima još raspravljali, tako da tek predstoji dogovor oko toga. Što neće gospodin Petronel biti predsjednik kluba? Moguće, kažem, ja još nisam vidio da je to odlučeno ili da je itko izabran. Ok, još jedno pitanje oko programa. Zapinju li zapravo pregovori DPA i HDZ-a upravo oko programa, jer ništa što ideološki nije ušlo u program prema informacijama koje imamo? Ništa nije, pa tek smo krenuli, dakle, kažem, trebamo tu još dosta vremena. U Njemačkoj, spomenuo sam primjer, taj dokument je na 177 stranica. Nisam vidio još neki predloženi nacrt od strane HDZ-a koji bi ispunio moja očekivanja. Dakle, to mora biti jedan ozbiljan sporazum i na osnovi njega ćemo provoditi politike sljedeće 4 godine. Prema tome, to nije samo usputno pitanje, to je zapravo sama srž što će ova zajednička vlada činiti. Prema tome, još jednom ponavljam, sadržaj mi je uvijek bitniji od forme. Gospodin Plenković ima formu, on se mogao pohvaliti Ursuli von der Leyen da je i dalje mandatar, ali oko vladinih politika još nismo se dogovorili. To znači da nema šanse da u petak imamo vladu? A mislim da je to nemoguće. Dakle, sutra ćemo imati konstituirajuću sjednicu, očekujem da će sve biti uredno, ali za rokove, tek kreće rok od 30 dana, sutra mislim da ćemo još pričekati za ovaj koalicijski sporazum. Samo za kraj, evo, upravo sam to htjela, ovo što je kolegica pitala, ako se ne uđe u sporazum, ovo što ste vi predlagali, ili bilo što drugo što je važno Domovinskom pokretu ideološki, hoćete li dignuti ruku za takvu vladu? Evo, gledajte, ja ću morati, ovako, ja ne mogu na hipotetska pitanja, jer mi smo tek krenuli, dakle, ovo traje jedva 4-5 dana, od kad smo se dogovorili da idemo zajedno. Prema tome, dopustite da vrijeme učini svoje. Ja sam razborit političar, dakle, nikad ne isključujem neke mogućnosti, slijedit ću kao uvijek svoju savjest i tako ću glasovati. Međutim, ovo poručujem gospodinu Plenkoviću, da ako misli da može tako olako odbacivati ono što tražimo, sa mnom neće tako igrati. Kandidat za mjesto ministra gospodarstva Ante Šušnjar, osim što smo prenese na upravljačko pravo za PEVC, između osnovnog ima i brata koji upravlja PPD-om u BiH. Baca li to sjenu na kandidata i je li to sukob? To ne kolega Šušnjar odgovori, ne znam ništa o djelovanju članova njegovih obitelji, poslovanja, ne mogu na to odgovoriti, ne znam. Mogu li vas onda vratiti na pitanje fraze ideološka kolonizacija, što to točno znači? Pa to znači to, da, pa i Papa Franjo na kraju krajeva je koristio tu sintagmu, nije to moja sintagma. Papa Franjo često govori o politici bogatih zemalja koji nameću određene ideološke stavove drugima, uvjetuju pomoć često na taj način što on smatra moralno neprihvatljivo. Mislim, u Evropskoj uniji ima puno toga. Na kraju krajeva svi smo mogli vidjeti kako izgleda Eurovizija i u kakvu dekadenciju je upala Evropa. I u jednom trenutku ste spomenuli poslanje istospolnih parova, nešto čemu se protivite, udomljavanje, kako širu sliku gledati? Pa to spada u sličnu tematiku. Dakle, ne radim, mislim ovako, za zdravo odrastanje mislim da svako dijete zaslužuje majku i oca. Još pitanja? Još jedno samo pitanje, rekli
Kada očekujete da će biti potvrđena nova vlada? Teško mi o tome nagađati, zaista je to nemoguće reći, ali mislim, moje iskustvo govori kako je išlo do sada. Pa čini mi se da i pojedinci iz pregovaračkog tima HDZ-a dolaze do proturječnih izjava. Dakle, netko, Anušić kaže da smo razgovarali o novostima, Plenković kaže da nismo. Dakle, dečkice trebaju prvo sami dogovoriti prije nego što možemo nastaviti. Pa ne, ne. Oni sami sebi proturječe i mislim da je jako važno držati dignitet ovog procesa. Dakle, ako se o nečemu govorilo, onda se to treba jasno reći, a ne izbjegavati. To je moje mišljenje. Dakle, građani trebaju znati na transparentan način što se odvija, ali nećemo govoriti o pojedinostima dok se ne postigne dogovor.